Ona je došla preko Mladoševića, takozvani onaj put fasa. Prečica? Prečica, pješke, u pola noći. Ima tu kilometara, čini mi se... Ima više nego... Ima oko... Tako... Šta misliš ti, ono... 1,20. 1,20? Da, 1,20 km, 25 km najbolje. 25 km si pješačila u noći za ljubav. Znaš kako je bilo? Za ljubav, jer sam dobro shvatio. Ako griješ ne ispravi me. Samo jedna stvar, malo da povežim. Kako si se dogovorio na noć prije? Čime? Kojim sredstvom? Pa dolazi on pa se vratio. On je već 25 km noć prije. 50. Pa se vratio 50. Dvojkom. Jes, ja, nogama. Ja, dvojkom. Jes, jes. I sutri dan ponovo pođe. Jes, jes. Opet. Ljubav. A što ćemo ljubav kriti? Kad već moraš, moja biti. Čuje i ptičica. Nalazimo se gotovo pa u centru Tuzle. A opet, kao da smo na selu. Došli smo u Hukiće. Srce moje nije moje, tebi dušo. Došli smo obići jednu porodicu, koja je inače porijeklom iz Kladnje, a ovdje žive već 50 možda godina, ali saznaćemo te detalje. Ima ih nekoliko, na nekoliko kuća čine jednu cijelinu ovog velikog naselja. Momci, jeste uranili? Nama je najbolji. Selam, dobar dan. Šadig. Ragomi, Ramiz. Ramiz. Jeste. A prezme? Isto koji ovaj. Halilović. Pa dobro, ja znam, ali ne znaju gledalci. Ja. Šadig. Šefik. Halilović. Šefik je već kriv za neki od mojih priča. Jeste. Saznaćemo mi to kroz ovu našu današnju priču. Kroz evoluciju ovih priča. Evo, kroz ovaj danas. Ja sam otprilike rekao da smo upo u Tuzli, a kao da smo na selu. Tako je osjećaj. I tišina, priroda, ptice. Blizu grada. Gotovo pa u gradu. Da. Mora se povući makar malo po genima, gdje si rođen, pa da moraš onda naći drugo leglo. A je li istina da ste iz Kladnja? Selo Pauč. Ozbiljno? Da. Prošao sam kraj tog sela nekoliko puta, nije mi se dao da snimim ništa u njemu. U Tuholju bo išao. U Tuholju? A u Tuholju. Pa da. Ispod je on išao dole. A ispod? I Pećina, Kućara gore, i nema što nisam gore snimao, i Goletić i... Znači nije u Pavuču bio? Nisam prošao, ispod njega... A nema, tamo se raselilo koji mi... Ozbiljno. Ne, reci, ko je najstariji gor sad u njega? Vusu. Halilović. Rođa znači. On je navrh sela gor. A ja tu je nekako. E, sad ovdje, stariji od vas dvojice je... On 46, ja 51. Sa mlađahnim licem. Jeste. 46. Našao. Dobro se držite. Znači ima tu genetika neka. Ima tu svašta. Ima tu i malo i sporta i sve. Nije ti sviđa, vratit ću ti ako... O, kako ste... To je Vukotka. Vukotka? Jesam. Ja sam mislila da će oni hvata. Ja sam Šadig. Ja sam Hanka, znam, zapamtila sam vas. Drago mi je Hanko. Već je stariji i po redu ide. Hajte buj. Tako sam ja do informacije, idemo po redu. Šalim se. A šore kažu povelke ovdje Halilovića. 6 kuća. 6 kuća. Zaseok. U Hukićima. Ima burma, jel Ramiz? Ajmo. Evo ja za domaćinom. Evo za domaćinom, nemojte. Ajde za vama. Evo domaćina. A? Mislila sam prvo Šefiku, pa onda ovdje tako. On će meni drugi put nekako. Šefik je to zakuhu. Sve je on zakuhu. Šefik je to zamutio. Samo ja ubacim ovo. Aha, a mogo sam i ja, ne... Neka. On može to, ili? Pa može. Šefiku sam ja, ne skidam. Dobro. Aj Šefik. Aj mlađi je, što jeste. Ja, i pogledam i ne pogledam. Hajde, rekao, sad će Šefik će za omnut kad dođu. Ja vidim kola dođeš i rekao, Ramiz, gdje ovo? Ovo su moje, dupo. Pomagalo? Pomagalo. Dobro. Hajde, Hankija, do njega. Ajde, Hankija, jel? To tepaju. O, Hanka. Ovo samo. Samo ovaj. To je njegova masla. Samo sekunde, onda da i ja. Dete pa, niko, samo ovaj. Naložili ste izgleda, šta se dešava? E, klima. Možemo je ugasiti, eto je vruće. Kontam rekao da je gradsko ili nije gradsko, ne znam kod vas kako je to regulsa. Ne, mi imamo svoje lokalno. Šta imaš na loži? Aha. Ogri se. Znači, generalno čitavo naselje van gradskog grijanja. Domost. Odnosno ovamo je sve individualno, ja. A ono, tamo škola i ono i one zgrade, to je. Da. A naselje je starije, znači, jel, ako sam shvatio, nego vi. Jeste. Hukić. Jeste. Vi ste. Do duše je ovdje bila 2-3 kuće, kad smo mi došli. Dobro. A sada tu vidite, kad dođe neko koji je davno dolazio, može se snaći. Ima puno kuća, vidim ja i kad se uđe na satelitski snimak, pravo razvijeno naselje. Kako vi završiste u Hukićima? Hoćemo tako da pita, prvo. Pa jes, to je korijeni. Kako? Kako ste ovdje došli, zašto i... Zahvaljujući mom amidži, njegovom babi. A vi ste znači od amidžića djeca. Dobro, da nisam mislio da ste braća, ali nisam došao do tu djeca. Od braća i djeca. Dobro. I on je prije nas doselio. On je 1963. ili 1963. doselio i on je gor bio visoko gor. I kad smo dolazili, tako, on je nama to sve gor prodao, što je imao njihovo, i mi smo, moj bavo pitao, pošto ja najstariji, imao još dvojicu braće koji su mlađi, onda je bio jedan 4 godine, jedan 8 godina, oba dva su oni umrli. A, šao mi. A mlađi znači? Mlađi, ja. Pitao, šta mislite, eto, hoćemo li kupiti to? Jer mislimo da i mi idemo, pa kupi. Znate kako mladost ona kratkovida. Jer, ko što rekao, ja skoro gledam na televiziji, žena priča, psiholog, tako ti je, kaže, mlađi, jedva se uklapaju sa starim, jer uvijek kažu, to je zastarjelo, hoćemo moderno. Jest moderno, ali iskustvo je jedno neprocjenjivo. Recimo, moj život od kako ja pamtim kad sam pošao u školu pa nadalje, ne bi to prodao ni pošto. Tu je bilo i trnovito, i glatko, i slatko, i svakako bilo. Nije bilo med i mlijeko sve? Nije. Pogotovo tad. Pogotovo od 50. godina koje ja dobro pamtim, jer znam kad mi se taj brat rodio. Znam da nije bilo sjajno, ali ipak upamtio sam svašta. Da. Morao sam ići u školu, morao sam posle škole čuvat ovce, goveda, mi smo imali puno goveda. Nas je bilo u toj zajednici sa njegovim babom 18-ero. I skupa smo mi to živjeli u jednoj kući. Vaš je djed bio glava kuće, jel? Jes, naš djed bio glava kuće. On je raspoređivo, on je bio mandantar. A otac i oni su bili ministri za obranu. Znači imali ste te činove. Znao se svako šta će tko raditi. I otac i Amidža, oni su, pošto smo mi iz šumskih krajeva, tam se radilo u... Znači, jedni su išli. Kladanje je generalno tako i povezano sa Šumarijom. Jer, zato se zove kladanje od klade. Od klade. Jesno. Otac i Amidža, oni su vozili balvane. A jedni su... Selo se tako razvijalo, jer svi su bili, tako reći, zaposleni. Nije to veliko, bilo selo jedno 40 kuća, ali uglavnom ljudi su jedni sjekli, jedni obrađivali, jedni vozili, jedni utovarali. Gore je pruga bila skroz iz Živinica do pod Konjuh. Uskotračna. Pa ja, Čiro. Prolazila je. Pokazivali su meni, ostali su oni usječeni dijelovi gdje je pruga nekada bila. Kad se od kamenoloma, pa ono s one strane, one rijeke Gostelje, vidi se kud je pruga bila. Da, da, išla, ostaje. A sad, izvini da te prekinem trenutak. Nisu se, zanimljivo je, niste se, to je vaš Amidža, niste se primakli Kladnju, nego došli ste u Tuzlu. E, sad, moj razlog je bio da pitam zbog čega mi moramo u Tuzlu ići, što ne bismo u Kladnju. Da. Ja sam prvi put došao u Kladnju, to za mnom je bila čaršija, a to je bilo negdje 54. godine. A da me podsjetite, Pauč, koliko je daleko od Kladnja? 10 kilometara, da. Baš je selo. Naše selo. Ne, baš, rekao, baš je ono selo. Baš selo, pravo. Zdravsko selo. Planinsko selo. Da, planinsko selo. To se razlikuje od ovih ravničarskih, sprečkih polja. U toku rata, Drugog svjetskog rata, upali su navodno četnici, međutim, imam ja podataka puno koliko je, da tu nisu bili samo četnici. O tome kažem, zbog čega smo mi, šta je bio uzrok, pa je Amidža otišao ovdje doselio. U Tuzlu. U Tuzlu. Oni su 33 čovjeka pokupili, onako iz kuća, i odveli na stratište, prvo im pobili, pa im ubacili u štalu, pa ih zapalili, i tako je to trajalo. Nije se smjelo pričati ko je. A indicije su bile, moj otac i njegov otac, oni su jedini preživjeli, duše još jedan, pobjegao sa stratišta, pobjegao. Poznali su oni, jer je poznavalo se taj kraj naš. Poznali su ljude koji su ih odveli. Koji su naređivali, koji su posle rata bili u uslovima vlade, tadašnje. Dobro, pozicije. Pozicije, ja. I tako, da je Amidža insistirao, bojao se, lakše nam je se snalaziti u većem, nego ovako dođe okoli, pokupi, hajde. I tako da je on inicijator da se to odseli. I da se dođe u Tuzlu. Da se dođe u Tuzlu. Jer da je Kladanj u to doba, u Drugom svjetskom ratu, nije pao do onom dok nisu sa Sutjeske, kada je ona povlačila se u stvari. Pa onda su oni ko oslobodili Kladanj. Tad je bila Avdavina legija koja je sam branila područje Kladnja i ona sad. Oni nisu bili neka našto organizovana jedinica, leto, tako. I tako da smo mi na osnovu toga najviše... Tih činjenica Drugog svjetskog rata došli do Tuzle. I sad kad je mati dolazila sa ocem ovdje kod njiha, pitali nju, eto, sviđali se. Ma eto, sviđam se, ali ja volila kada je ovdje. Tako sam... Da se malo spusti, jel? Ja. Oni su gore vola visoko bili, i tako da je Amđa došao i kazao, eto, snaho, ono se prodaje, gdje se tebi sviđa. Da. Sad mi smo bili zatečeni, nismo se pripremili za tako, jer smo mi kupili od nje, a to je sad valjalo to nekako, Ono uče da kupiš, ja. Ja, ono prodat, a ovam kupi, i tako. Ali eto, uspjeli ste to. Uspjeli smo i tako. A ja sam, još jedan bio sa mnom zajedno, on je stariji od mene godinu, rahmetlija, mi smo zajedno završili osnovnu školu u Tuholju, znate gdje je škola. Tako je, bio sam tu, da. Tu je bila petogodišnja škola, petogodišnji razred. I onda, zbog nekih uslova, vjerovatno nije se moglo da bude osmogodišnja, tada je osmogodišnja bila. Jer sad valja ići u Kladanj. A kad završi 5 razreda, to je maksimum, a 10 kilometara valja putovat, svaki dan škola počinjala. U jednom smjeru. Ja. I samo nas dvojica i to što sam malo prije spomenuo Vusu, on je radio u toj pilani, pilana je bila tu, Spomnjali su me već. Ovdje gdje je hotel, ovdje je bila pilana. Spomnjali su mnogi tu već pilanu. On nas uzme ko djecu, a prtine nema, snijeg najmanje uvijek pola metra, najmanje. I dođemo u Kladanj, znači 6., 7., 8. razred i gimnaziju sam tu završio. Prva generacija maturanata u Kladnju bio sam ja. Poslije sam se upisao na višu pedagošku, studirao fiziku i tehničku i poslije sam, i u međuvremenu, babo kupio ovo ovdje. I sad, znate kako, gore još radi, a ovdje hoće da napravi kuću, tu. Ova ispod? Ja, iza. I ja sam došao iz vojske, to je bilo, ne znam ja koje godine. Bio si u vojšti kad si radila, ti si došao kad smo i mi sa selima. Ja sam prispio da im pomognem da ozidamo, pošto sam... Je li on meni već preskočio ženidbu i brak? A ja... A nemoj, pa gdje ćeš to zaboraviti? Bilo i tu problema, sam čekaj. Nije bilo problema. Pa jesno, kad sam prvo dijete, izvinite, trebala da snijeg je bio, ne znam nija koliki, ja sam morala pješe uklada stići. Ja, ne mogao ko voditi i nositi. Njega interesuje kako sam ja tebe našao. Mene ne misli i to postaklo taj snijeg i putavi. Kako me usred da se ide dalje. Da. Čekaj, spomenuo sam i kažeš, ona je iz mjesta gdje sam isto bio. Jesi bio kod... I to je preko... Vukotića. Ja, kod Fatimine, kod Trabize. Tako je. A moja kuća ovako tam iza Fatimine. Aha. Vidla sam kad sam... Ona je došla preko Mladoševića, takozvani onaj put fasa. Prečica, pješke, u pola noći. Nije sama došla. Ali osjetio sam ja kolika je to ljubav bila jaka. Sad ćeš čut kako je bilo. Da je ona krenula u opancima. Jer nije bilo to. Po snijeg odmeta. Nije, to je bilo 20. septembra 1966. Aha, to je već ono ljeto. Nema ćeš ništa obuti, ti moraš nešto ravno kad je mrak. Valja ti po noći ići. Ima tu kilometara, čini mi se. Ima više nego, ima oko Šta misliš ti? Jedno 20-ak. Jedno 20-ak? Ja, jedno 20 km, 25 km najbolje. 25 km si pješačila u noći za ljubav. Znaš kako je bilo? Za ljubav, jesam dobro shvatio. Ako griješ ne ispravi me. Ništa, on je rekao, došao je on sad Tečićem i rođak. I meni je rođak i njem momak i on bio i ovaj, a ona mu je bio ženjen Tečić. I oni su došli, a mi smo bili na sjelu, tu sjela bila, običaj, tako. Ja, vi ste družili tako. Čekaj da kažem, samo onaj rođak njegov isto bio, isto kamenjaš sa preziva koji ja i moju rođak. Došla njegova žena, kaže ona, došao je Ramiz i Ibro i Šimsa, došli su po tebe. Uj, došli po mene, Allah me sali. A nagovorio sam se prije, na noć. Hajde ti da kažem, ja, neću ja reko ići ako neće Mehuka, nje se muž zvao Ramo, ali neki nadimak mu Mehuka. Ako će reko ići Mehuka, ići ću ja. A on je rođak moj i ljuj. A vidi, samo jedna stvar, malo da povežim. Kako si se dogovorio na noć prije? Čime? Kojim sredstvom? Pa dolazi on. Dolazi on pa se vratio. On je već 25 km noć prije. 50. Dvojkom. Pa se vratio 50. Dvojkom. Jest, ja, nogama. Ja, dvojkom. Jest, jest. I sutri dan ponovo pođe. Jest. Opet. Ljubav. Kod kuće sam se konsultovo, a mati kaže, nemoj, koji je tu da, ja, nemoj utorkom. Ja, utorkom. Ne mogu čekati, jel? Nije to, nego, ja, tako sam se dogovorio s njom da dođem sutra na večer. Ako mi oni roditelji... 100 kilometara si ti inače prešao u 24 sata. A bilo je to u pitanju, on je trebao ili u armiju ili da studira. Ako ode da studira, ako ga prime... Odgađa s armija. I to je tako u 5 dana, on je 5. dan otišao u Sarajevo. Oženio se i otišao 5. dan na studije. Ipak si morao u armiju posle, jel? A poslije kad sam dočekao te. Ja, 68. godine. Krajem 68. sam bio u armiju. Neću, ja rekao, ko neće Ramo, Mehuka, kaže ona. Pa pitaću ga. On jedva i dočekao. Ne mogu, ja rekao, sam se zaputi sa njima u noć, toliko daleko, mrak, šuma. Pa ko, ne odvedu gorako iz ta sela do onog potoka i ne se sakriju, gotova sam. Rekao, ja ću crknu do strana. I tako da je on krenuo. Ne bi, jednostavno. Onda i svoje sam utvrdila, ako mi dozvoljavate da idem, ja ću ići, ako ne dozvoljavate, ne znam ja šta mora biti da mogu se vratiti, neće me htjeti primiti ni oni. Ne daj Bože. Ne daj Bože. Pa još 25 nazad. I tako. U to moje momačko doba i njeno curinsku takozvanu, ti sobeti su se organizovali svakog utorka. Jer tako utorkom bilo. Ja, dobro bilo. Tu smo se ovako i upoznali. I mnogi su tako se upoznali, jer sad nema se gdje upoznati. Ova mlada, ja stvarno... Ima na Facebooku. Ima na Facebooku. Na Facebooku znaju biti daleko i po 20.000. Još djeca ne hodaju, neći nikog. Kolo napravi pa se igrao. Nije se za ruke držao, nego za maramicu. Za maramicu. Ne smiješ dirat. Ne smiješ dirat. Ja, nema, to je odmah povreda. Podavno je to bilo, Boga mi. Hajde, ja, to je bilo. Čast, povreda čast. Povreda čast, jeste. I kad smo krenuli mi, kad smo udali se, oženili se, rekao, učiš ti mene sad, ili ću ja tebe držati za ruku, će mi... Boga me ona držala se dobro, čvrsto za mene. I poštovani gledalci, da li je ova priča bila dobra ili je možda čak bila i bolja od očekivanog? E pa, vi nam sami to možete kazati to na razne načine, komentarima na našim društvenim mrežama, konstruktivnim kritikama, ali i onim najvažnijim i najbitnijim za sve nas. Slobodno se javite, pišite, predložite ili pozovite da napravimo priču i sa vama, vašom rodbinom, vašim prijateljima, komšijama i ostalim drugim ljudima, zato što je naš cilj uvijek da napravimo zanimljive priče, drugačije ispričane. A do neke vaše priče, ostajte nam živo i zdravo i uživajte uz priče televizije Tata Brada.